Održana je i druga selekcija igrača za hrvatsku mini nogometnu reprezentaciju uoči mini eura koji će se održati u listopadu u Grčkoj. Okupilo se 20-ak igrača iz svih hrvatskih liga, točnije iz 13 gradova. Tomo Šokota također je jedan od kandidata za mini nogometnu reprezentaciju. Nekada vrhunski profesionalac, a danas rekreativac, na mini nogometnim terenima uzor je i vođa ostalim potencijalnim suigračima. Mislim da se stvara jedna dobra ekipa, da i ovi dečki koji su došli iz okolice Zagreba također su pokazali danas da igraju dobar nogomet i mislim da će se ovakvim utakmicama samo iskristalizirati momčad koja će na Europskom prvenstvu u Grčkoj pokazati i Hrvatsku i nogomet koji Hrvatska predstavlja. Želim pozdraviti vas, želim pozdraviti trenere i sve glavne ljude koji su odgovorni za ovo sve i velika mi je čast biti tu za Hrvatsku kao selekciju. Ovo je ujedno bila i posljednja selekcija igrača nakon koje će izbornik reprezentacije Josip Šimić zajedno sa svojim prvim pomoćnikom, trenerom Danijelom Kneževićem, iskristalizirati 15 imena, od kojih će 12 najboljih otputovati u Grčku. Mislim da je bilo danas sve maksimalno korektno i da smo štitili jedan drugoga i da je svako želio pobijediti. Podsjetimo, prošle godine na Europskom kontinentalnom natjecanju koje se održalo u Moldaviji, Hrvatska osvojila sjajno 5. mjesto. Dobro, mi smo i u velikom nogometu 4. na svijetu, tako da normalno svi očekuju puno od nas. Mali nogomet se u Hrvatskoj razvija iz dana u dan, pokazali smo to i naši futsal reprezentativci također, tako da svi ćemo očekivati visok plasman, dakle što dalje dogurati, ako je moguće do polufinala, a onda je sve moguće. Do listopada hrvatsku mini nogometnu reprezentaciju očekuje nekoliko prijateljskih dvoboja kroz koje se očekuje podizanje forme reprezentativaca kao i uigravanje za predstojeće natjecanje.